meni dozvolite da kao gradonačelnik iskažem osobno zadovoljstvo da naš grad ima teatar koji je u proteklih 50 godina bitno obilježio život grada. Tisuće predstava, boljih, sjajnih, naravno pokoja slabija, stotine tisuće posjetitelja, plejada umjetnika čije imena će se pamtiti i dugo, dugo nakon što siđu s dasaka što život znači. Ali, naravno, i onih koji će biti zaboravljeni. Smijeh, radost, poneka suza, sve je to teatar, sve je to život i ispred i iza kulisa. Ni niske plaće, ni karantene, ni gotovo uvijek loš materijalni položaj kod pravih umjetnika ne zasjenjuje radost pljeska na otvorenoj sceni. I to je dio kazališnog života. I publika je dio tog kazališnog života. Publika koja živi sa svojim teatrom u dobru, u zlu, koja dijeli sa glumcima, pjevačima, sviračima, plesačima i naravno ljudima tehnike i uprave. Sve uspone i padove kazališta. Nema teatra u svijetu koji uvijek ima jednoličnu uzlaznu liniju uspjeha. Neke su sezone bolje, neke su gore, neke se pamte, a druge se pak trudimo što prije zaboraviti. I nadamo se da se neće ponoviti. I to je dio života kazališta. To je sve što sam ja htio reći povodom ovoga događaja. Pozdravljam sve.